Duboko u divljini, gdje snijeg prekriva prastare šume sjeverozapadnog Pacifika poput bijelog, hladnog pokrova, odjeknuo je samo zvuk lovačkih čizama koje su škripale po zaleđenom tlu. Bili su to koraci Samuela Sama Turnera, čovjeka čiju je dušu kalila divljina isto koliko i njegova tijela. Njegovo lice, izbrazdano vjetrom i godinama samoće, nosilo je priču o nebrojenim zorama i sumracima provedenim pod otvorenim nebom, o lovovima koji su često bili više od puke potrage za hranom. Bili su putovanja u srž vlastite izdržljivosti. Tog je jutra, međutim, naletio na nešto što je nadilazilo sve što je ikada vidio, trag koji se opirao logici, otisak čudovišta koje nije smjelo postojati u racionalnom svijetu. Sam je bio bivši rendžer nacionalnog parka, čovjek čije su godine službe ostavile neizbrisiv trag na njegovoj duši. Vidio je previše, doživio previše besmislenih tragedija i previše ljudske gluposti da bi mogao nastaviti živjeti u civiliziranom svijetu. Sada je bio samotnjak, vuk samotnjak, koji je utočište pronašao u jednostavnosti i surovosti života u divljini. Njegova skromna koliba, sagrađena vlastitim rukama od balvana i kamena, stajala je usamljena na obali zaleđenog jezera, udaljena kilometrima od najbližeg sela. Zrak u kolibi uvijek je mirisao na dim od drva i staru kožu, a tišina je bila duboka, prekidana samo pucketanjem vatre i povremenim zavijanjem vjetra. Prošlost ga je progonila, sjenka nečega što je izgubio, što ga je gurnulo u ovu osamljenu egzistenciju, tražeći nekakvo iskupljenje u netaknutoj ljepoti prirode. Nije znao što to iskupljenje točno jest, ali je vjerovao da će ga pronaći ili barem pokušati u beskrajnom tihom prostranstvu oko sebe. Tog je jutra sam pratio tragove jelena, nadajući se da će osigurati zimnicu. Kretanje je bilo oprezno, gotovo bešumno, unatoč dubokom snijegu. Svaka grana pod njegovom nogom bila je pažljivo testirana prije nego što bi se oslonio na nju. Oštro oko koje je godinama trenirao da uočava najsitnije promjene u okolini, odjednom je zamijetilo nešto neobično. Nisu to bili otisci jelena. Bili su preveliki, preduboki, a razmak između njih bio je nevjerojatan. Zaustavio se, da mu se pretvarao u oblačić pare u hladnom zraku. Sagnuo se, proučavajući trag. Bila je to 5. otiska, dugačka blizu 50 cm, široka 30-ak. Iako je bio prekriven tankim slojem svježeg snijega, obrisi su bili jasni, poput gigantskog ljudskog stopala, bez ikakvih znakova kandži ili kopita. Srce mu je počelo lupati brže, ne od straha, već od mješavine uzbuđenja i duboke znatiželje. Njegova rendžerska prošlost, znanje o divljini i svim njezinim stanovnicima, govorilo mu je da ovo nije trag nijedne poznate životinje. Medvjed? Preveliko. Grizli? I dalje premalo i oblik nije odgovarao. Vuk? Potpuno drugačije. Ovo je bilo nešto drugo, nešto što je razbijalo sve kategorije koje taj spoznavao. U daljini se čuo samo šum vjetra i pucketanje leda na granama. Ali sam je osjećao nešto drugo, neku vrstu prisutnosti koja je sada prožimala zrak, hladniju od same zime. U njemu se probudila stara znatiželja, ona vrsta koja ga je nekad vodila u najudaljenije kutke parkova, tjerajući ga da otkriva tajne prirode. Ali s njom se probudio i oprez. Divljina je bila nepredvidiva, a u njezinoj tišini često su se skrivale najveće opasnosti. Izvadio je svoj dalekozor, skenirajući gustu šumu ispred sebe, tražeći bilo kakav znak kretanja, bilo kakvu naznaku da je stvorenje još blizu. Ali vidio je samo drveće, snijeg i plavo nebo koje nije provirivalo kroz grane. Tragovi su vodili dublje u šumu, prema nepristupačnijem terenu gdje je drveće bilo gušće i hladovina dublja. Sam je znao da je ovo trenutak odluke. Mogao se okrenuti, vratiti se u svoju kolibu i pretvarati se da nikada nije vidio ove tragove. Mogao je ostati u sigurnosti svog malog svijeta, gdje su opasnosti bile poznate, a misteriji rijetki. No, nešto ga je vuklo naprijed. Bio je lovac, istraživač po prirodi, a ova zagonetka, tako velika i nedokučiva, bekonala ga je neodoljivom snagom.
Oprez mu je govorio da se drži puške čvršće, da pripazi na svaki šum, da bude spreman na najgore. Ali nešto dublje, nešto gotovo instinktivno, šaputalo mu je da mora slijediti. Morao je saznati što je ostavilo ove tragove. Krenuo je dalje, polako, oprezno, fokusirajući se na svaki sljedeći otisak u snijegu. Njegovi osjetilni receptori bili su maksimalno aktivni, upijajući svaki miris, svaki zvuk, svaki pokret. Čuo je šuštanje grana na vjetru, udaljeni krik orla, ali ništa što bi ukazivalo na prisutnost bilo kakvog bića blizu. Ipak, osjećaj da nije sam postajao je sve jači. Kao da mu je 1000 nevidljivih očiju promatralo svaki pokret. Sunce se polako penjalo na nebu, bacajući duge sjene kroz drveće, čineći šumu još tajanstvenijom. Sam je osjetio jezu koja nije bila uzrokovana hladnoćom. To je bio osjećaj susreta s nepoznatim, s nečim drevnim i moćnim što je spavalo pod površinom svijeta koji je poznavao. Njegova prošlost, ona sjenovita figura koja ga je pratila, nije mu se činila tako teškom u usporedbi s ovom novom, opipljivom zagonetkom. Nije tražio iskupljenje u susretu s čudovištem, ali osjećao je da je ova potraga, ovaj ulazak u nepoznato, dio njegovog puta. Znao je da je prešao granicu, da je ušao u zonu gdje priča prestaje biti obična i postaje epska. Ako vas zanima kako se neobjašnjivo susreće s ljudskom upornošću, pretplatite se odmah. Pred vama je priča koja će vas odvesti dublje u misterije divljine. Priča o čovjeku koji je tražio mir, a pronašao nešto daleko veće. Sam je nastavio pratiti tragove. Svaki korak bio je korak dublje u srce nepoznatog. Otisci su vodili uzbrdo, kroz gustu šikaru, preko smrznutih potoka. U jednom trenutku tragovi su se zaustavili na rubu male čistine, okružene stoljetnim borovima, čije su grane bile teške od snijega. Na sredini čistine, na mjestu gdje se snijeg činio posebno netaknutim, nalazio se još jedan otisak, ali ovoga puta bio je mnogo jasniji, svježiji, kao da je stvorenje tu stajalo samo nekoliko trenutaka prije nego što je pobjeglo. Miris koji ti je dopirao iz tog smjera bio je neobičan, zemljani i pomalo mošusan, ali s nečim oštrijim, nečim što je peckalo nosnice i podsjećalo na miris divlje, neukročene životinje. Ovaj put sam nije bio samo na tragu nečega velikog, bio je na tragu nečega živog, nečega što je disalo i postojalo u ovoj divljini, skriveno od očiju civilizacije. Njegova puška, vjerni pratitelj, nije mu se činila toliko teškom, nego prije kao produžetak njegove volje. Nije osjećao strah, već neku vrstu respektabilnog uzbuđenja. Ovo je bio susret s prirodnom silom, nečim što je nadilazilo ljudsko razumijevanje. Njegova rendžerska obuka naučila ga je da poštuje divljinu i sve njezine stanovnike, ali i da bude spreman za najgore. Znao je da će ga ova potraga odvesti dalje nego što je ikada mislio da je moguće, dalje od kolibe, dalje od civilizacije, u srce neistraženog teritorija. Svaki sljedeći otisak u snijegu bio je poziv, obećanje otkrića, ali i prijetnja, podsjetnik na snagu i nepredvidivost divljine. Sam je bio spreman. Bio je na posljetku lovac, a najveći lovovi nisu bili oni za hranu, već oni za istinom. I ova istina, ma koliko god bila nevjerojatna ili opasna, čekala ga je u dubinama snijegom prekrivenih šuma. Sam je pažljivo pratio tragove. Svaki put kad bi prešao preko novog otiska, osjećao je kako mu srce ubrzava u grudima. Nije to bio strah, barem ne onaj paralizirajući. Bio je to onaj stari, poznati osjećaj uzbuđenja i opreza koji ga je pratio tijekom godina provedenih u divljini. Osjećaj da je na tragu nečeg doista posebnog, nečeg što izmiče uobičajenim klasifikacijama. Trgovi su postajali sve jasniji, a veličina otisaka, iako sam to nije želio priznati samome sebi, bila je zapanjujuća. Nijedna poznata životinja ovog područja, pa čak ni medvjed, nije ostavljala ovakve tragove. Kako je dublje zalazio u šumu, primjećivao je sve više neobičnih znakova. Grane drveća, debljine samove podlaktice,
bile su slomljene na visinama koje su bile izvan dosega bilo koje divlje životinje koju je poznavao. Neke su bile prelomljene čisto, kao da ih je netko namjerno odlomio, dok su druge bile izgrizene i raskidane, ostavljajući iza sebe oštre, vlaknaste krajeve. To nije bila snaga medvjeda niti jelena, već nešto mnogo sirovije i snažnije. Uz to, zrak je povremeno ispunjavao čudan, nepoznat miris, mješavina vlažne zemlje, mošusa i nečeg trulog, ali istodobno svježeg, nečega što je izazivalo neugodan osjećaj u dnu samovog želuca. Bio je to miris koji je najavljivao prisutnost nečeg starog i divljeg, nešto što je tisućljećima živjelo izvan ljudskog utjecaja. Najviše ga je uznemiravala tišina. Nije to bila mirna tišina snijegom prekrivene šume zimi, već jeziva, neprirodna tišina. Ptice nisu pjevale, vjeverice nisu skakutale, a čak ni vjetar nije šuštao kroz golo granje. Činilo se kao da je cijela šuma zastala, držeći dah, u iščekivanju nečega. Taj mrtvi zrak oko njega, ta apsolutna odsutnost života, stvarala je osjećaj da ga nešto neprestano promatra. Osjećao je to u svakom vlaknu svoga bića, u trncima na potiljku, u svakom šuštanju koje bi se, čini se, začulo samo u njegovoj glavi. Svakim korakom dublje u šumu, sam je da imao osjećaj da ulazi na nečije tuđe područje, u nečiju nepristupačnu citadelu i da prekoračuje nevidljivu granicu. Sunce je počelo nazirati zapadnu stranu brda kad je sam odlučio postaviti svoj privremeni kamp. Odabrao je malo uzvišenje s dobrim pogledom na okolicu, ali i s debelim šumskim pokrovom koji bi mu pružio kakvu takvu zaštitu. Prije nego što je podigao šator, marljivo je rasporedio 3 male, kamuflirane kamere s detektorom pokreta. Jednu je postavio pored staze kojom je došao, drugu na drvo s pogledom na mogući prilaz iz dubine šume, a treću, najvažniju, sakrio je tik uz izvor vode koji je otkrio. Nadao se da će stvorenje, što god da je, morati piti. Svjestan da je na nepoznatom teritoriju, sam je poduzeo dodatne mjere opreza. Oko kampa je razgranao žice s malim zvončićima, dovoljno suptilnima da ne prestraše životinje, ali dovoljno glasnima da ga upozore na bilo kakav neočekivani ulazak. Također pripremio je i priručne zamke. Nije planirao uhvatiti biće, već ga samo usporiti ili preusmjeriti ako se previše približi. Vatra je gorjela tiho i postojano, bacajući treperave sjene po snijegu. Sam je kuhao jednostavan obrok, ali njegov nije bio na hrani. Neprestano je osluškivao, prateći svaki zvuk, svaki šušanj. Čak i pucketanje vlastite vatre činilo se preglasno u toj neobičnoj tišini. Nije mogao otresti osjećaj da nije sam. Nekoliko puta mu se učinilo da vidi pokret u periferiji vida. Visoku, tamnu siluetu koja se brzo povlači u sjene drveća. Svaki put bi se naglo okrenuo, ali tamo nije bilo ničega osim snijegom prekrivene šume i tame koja se brzo spuštala. Je li to bio umor, igra svjetla i sjene, ili je stvorenje doista bilo tako vješto u skrivanju? Nije znao odgovor, ali je znao da mora ostati budan. Noć je donijela sa sobom hladnoću i još veće nelagode. Dok je ležao u vreći za spavanje, umoran do kosti, sam je osjećao kako mu svaki živac radi. Zvončići su ostali tihi, kamere nisu reagirale, barem tako mu se činilo dok je zamišljao njihove male, nevine senzore kako miruju. Ali osjećaj promatranja bio je intenzivniji nego ikad. Bilo je to kao da ga stvorenje ne samo promatra, već i proučava. Kao da je znalo svaki njegov pokret, svaku njegovu misao. Nekoliko puta, usred noći, sam je bio prekinut iz polusna zbog nečeg što je zvučalo kao duboko, prigušeno disanje, koje nije dolazilo iznutra njegovog šatora, već izvana, iz tame koja ga je okruživala. Bilo je to toliko suptilno da se pitao je li to samo plod njegove bujne mašte, ali instinkt mu je govorio nešto drugo. To nisu bile maštarije. To je bilo stvarno. To je bilo prisutno. Jutro je svanulo, donoseći blago olakšanje. Sam je brzo provjerio kamere. Prva i druga nisu zabilježile ništa neobično, samo vjetar i kretanje malih šumskih bića. Ali treća,
Ona kod izvora vode imala je nešto. Snimka je bila mutna, ali se jasno vidjela velika, dlakava ruka koja se spušta prema vodi. Ruka je bila ogromna, neproporcionalna bilo kojoj životinji koju je poznavao, s dugim, tamnim dlakama i snažnim, debelim prstima. Ono što ga je zaista šokiralo bila je brzina kojom se ruka pojavila i nestala. Kao duh. Nije bilo tijela, samo ruka koja se pojavila, zgrabila vodu i nestala, ostavljajući iza sebe samo valove na površini i samovo drhtavo srce. Stvorenje je se očito znalo za kamere, ili je bilo toliko oprezno da se nikada ne bi izložilo. Sam je osjetio nalet frustracije. Kako je bilo moguće da je nešto toliko veliko tako vješto u izbjegavanju detekcije? Nastavio je slijediti tragove, sada s novoustaljenom odlučnošću i blagim osjećajem straha. Ono što je vidio na snimci potvrdilo je sve njegove sumnje. Ovo nije bio medvjed, vuk ili bilo koja životinja iz udžbenika. Ovo je bilo nešto drugo, nešto što je živjelo na granici legendi i stvarnosti. Tragovi su ga vodili dublje u gustiš, do mjesta gdje su drveća rasla tako blizu jedna drugima da je sunčeva svjetlost jedva prodirala. Tamo, među isprepletenim granama i gustom vegetacijom, sam je pronašao mjesto gdje je stvorenje očito provodilo vrijeme. Nije to bilo leglo, već više kao promatračnica. Bile su tu polomljene grane, otisci stopala u blatu i taj isti čudan miris, koji da je sada bio jači, gotovo opipljiv. Osjećao se kao da mu se koža ježi. Sve je to ukazivalo na inteligenciju, na svjesnost. Ovo nije bila samo životinja koja se kreće kroz šumu. Ovo je bila inteligentna prisutnost, prisutnost koja je bila svjesna samovih koraka, njegovih namjera. Sam je osjećao da se približava nečemu monumentalnom. Svakim korakom u toj jezovitoj tišini osjećao je kako ga nešto nevidljivo, ali moćno usisava u svoju sferu. Zvončići i kamere bili su samo simboli njegovog pokušaja da uhvati nešto što je bilo vješto skriveno. Kao da je ono što je tražio također tražilo njega. Ta misao ga je trgnula. Je li on lovac ili lovina? Postalo je jasno da mora promijeniti strategiju. Izravna potjera nije dolazila u obzir. Morao je biti pametniji, lukaviji. Morao je razmišljati kao to stvorenje, ako je to uopće bilo stvorenje u klasičnom smislu. U tom trenutku sam je osjetio kako se nešto krupno pomiče iza debelog debla. Brzo se okrenuo, podižući pušku s automatskim refleksom. Ali opet, tamo nije bilo ničega. Samo sumrak koji se spuštao i vječna tišina šume. Ali ovaj put sam je bio siguran. Nije to bila igra njegove mašte. Nešto ga je doista gledalo. Osjećaj straha i uzbuđenja miješao se u složenu emociju koju nije osjetio godinama. Nastavit će, morao je. Nije mogao odustati sada, kad je misterija bila tako blizu, gotovo na dohvat ruke. To je bilo nešto što mora otkriti, bez obzira na cijenu. Nakon nekoliko beskrajnih noći, ispunjenih neprestanim osluškivanjem i napetošću, sam je počeo osjećati teret iscrpljenosti. Hladnoća planine uvlačila se u kosti, a svaki šušanj vjetra ili pucketanje drveta pretvarao se u potencijalnu prijetnju. Iako su kamere snimile bezbroj životinja, jelene, medvjede, čak i rijetkog risa, nijedna nije uhvatila ono što je on tražio. Golema, neuhvatljiva figura koja te ostavljala tragove, činila se previše pametnom, previše opreznom. Frustracija se gnjezdila u njegovim grudima, preklapajući se s upornošću koja ga je tjerala dalje. Svaka prazna snimka bila je dokaz nečije superiornosti, nečije sposobnosti da izbjegne tehnologiju i promatranje. Danju je sam pretraživao teren, tražeći nove tragove, sve dublje ulazeći u nepoznati dio šume. Otkrio je mjesta gdje su drveće bilo neobično savjeno ili polomljeno, kao da je nešto goleme snage prošlo tuda. Neke su grane bile slomljene na visinama, koje nijedan medvjed ne bi mogao dosegnuti. Ponekad bi naišao na grozdove dlake, tamne i grube, koje bi pažljivo skupljao, ali koje nijednim okom nije mogao precizno identificirati. Analiza bi čekala povratak u kolibu,
no sumnja mu je već nagrizala nije se radilo o poznatoj vrsti. Dok je tako istraživao, počeo je primjećivati i druge neobične pojave. U početku su bili rijetki, lako ih je bilo pripisati mašti ili umoru, ali s vremenom su postali učestaliji, previše konkretni da bi ih ignorirao. Kamenje, na primjer. Jednom je sjedio uz potok, odmarajući se i promatrajući okolinu, kad je iznenada iz smjera strmog obronka iznad njega pao kamen, promašivši ga za nekoliko metara. Zatim još jedan. Iako je pokušao pronaći izvor, obronak je bio prekriven gustom vegetacijom i nije bilo tragova. Je li to bio odron, ili je netko ili nešto namjerno bacalo kamenje? Osjećaj promatranja postajao je sve intenzivniji, kao da ga neprestano prati par nevidljivih očiju. Noću su se nelagodni zvukovi pojačavali. Duboki grleni urlik, koji nije nalikovan jednom poznatom predatoru, odjekivao bi dolinom, tjerajući mu jezu niz kralježnicu. Ponekad bi čuo i zvukove koji su nalikovali na nekakvo kuckanje ili lupanje, kao da netko udara kameno drvo, ali bez ritma ili svrhe. Bili su to zvukovi koji su se činili namjernima, ali istovremeno potpuno divlji i neukročeni. Ponekad, kad bi se probudio usred noći, osjećao bi pritisak u zraku, težinu nečije prisutnosti koja je bila preblizu, preosobna. Njegova čula, izbrušena godinama života u divljini, vrištala su upozorenje. Jednog prohladnog jutra, dok je pratio suptilni miris koji nam opisao kao mješavinu vlažne zemlje, mošusa i nečega što je podsjećalo na trulež, sam je dospio do ruba male čistine. Sunce se probijalo kroz krošnje, stvarajući mozaik svjetla i sjene na tlu. Zrak je bio miran, ali nabijen iščekivanjem. Sam je zastao, podsvjesno se uvjerivši da je sam, a opet s osjećajem da ga netko promatra. Polako, oprezno, izvukao je dalekozor i počeo pretraživati rub čistine gdje je miris bio najjači. I tada, jedva primjetno, u sjeni guste borovine na suprotnoj strani čistine, nešto se pomaknulo. Golema tamna figura, visoka možda i preko 2 metra, nakratko je postala vidljiva. Bila je prekrivena tamnom, dugom dlakom, stapajući se savršeno s tamom šume. Nije mogla biti medvjed, previše uspravljena, previše humanoidna u svom obliku. Nije mogla biti ni čovjek, previše velika, previše divlja. Bilo je to stvorenje iz sjene, obris iz noćnih mora, koje se na trenutak materializiralo pred njegovim očima. Srce mu je počelo divlje tući, pumpajući adrenalin kroz vene. Trenutak je trajao možda samo djelić sekunde, ali se sam učinio kao vječnost. Dah mu je zastao u grlu. Prije nego što je uspio spustiti dalekozor i podignuti pušku, prije nego što je uspio trepnuti, figura se ponovno stopila sa sjenama borove šume, nestajući bez traga, kao da nikada ni nije bila tamo. Sam je ostao stajati nepomično, zapanjen. Nije bilo sumnje. To je bilo to. Velika noga. Prizor je bio brz, mutan, ali neporeciv. Njegove sumnje su sada bile potvrđene, ali istodobno ostao je bez ikakvog fizičkog dokaza. Kamere su bile predaleko, njegov mobitel bio je u ruksaku. Nije bilo fotografije, nije bilo snimke. Samo nejasan, prolazan vizualni doživljaj koji bi većina ljudi odbacila kao puka autosugestija ili optička varka. Ali sam je znao što je vidio. To je bilo stvorenje iz legendi, stvorenje koje ne je do sada smatrao fikcijom, a sada ga je vidio vlastitim očima. Osjećaj straha se pomiješao s uzbuđenjem i nekom vrstom divljenja. Ovo nije bila samo životinja. Ovo je bila inteligentna prisutnost, majstor kamuflaže i izmicanja. Nije bilo bijega, nije bilo skrivenog straha u svom nestanku, već je to bio namjeran potez, svjesna odluka da ostane neotkriven. Sam je shvatio da je izazov veći nego što je ikad mogao zamisliti. Nije lovio samo životinju. Lovio je duh šume, neuhvatljivu sjenu koja je postojala na rubu ljudskog razumijevanja. I ono najvažnije, znao je da nije sam u ovoj divljini. Niti je on bio jedini lovac. Ta ga je misao proganjala, dok se polako povlačio iz čistine. Njezina slika urezana duboko u njegov zauvijek promijenivši njegovu percepciju svijeta.
Njegova misija se upravo pretvorila u obsesiju. Morao je saznati više. Morao je shvatiti što je to bilo. Njegova misija se upravo pretvorila u obsesiju. Morao je saznati više. Morao je shvatiti što je to bilo. Sam se vratio u svoju kolibu promijenjen, s umom preplavljenim slikom koju je vidio. Nije mogao izbaciti iz glave taj trenutačni susret, taj kratki, ali intenzivan pogled na stvorenje koje je prkosilo svakom objašnjenju. Noćima je spavao nemirno, sanjajući tamnu siluetu koja se kretala kroz drveće, osjećajući onaj teški miris i onaj osjećaj promatranja čak i kad je bio sam u svojoj kolibi. Trebala mu je potvrda. Trebao je više od mentalne slike. Trebao je nešto opipljivo, nešto što bi mogao pokazati drugima, ili barem nešto što bi njemu samome dalo mir. Ali više od svega želio je razumjeti. Nakon još nekoliko neuspješnih izleta u šumu, gdje su kamere ostale prazne, a tragovi se gubili u nepristupačnom terenu, sam je donio odluku. Shvatio je da u divljini, s ograničenim resursima i bez ikakvog konteksta, neće pronaći odgovore. Morao se vratiti u civilizaciju, u svijet ljudi, gdje se znanje akumulira i dijeli. Spakirao je najosnovnije stvari, zaključao kolibu i krenuo prema najbližem gradu, malenom usnulom mjestu koje je jedva bilo označeno na karti, ali koje je bilo najbliža točka povezana s vanjskim svijetom. Kretanje je bilo sporo, cestom koja je vijugala kroz netaknutu prirodu, a sam je koristio svaku minutu vožnje kako bi razmišljao. Grad je bio mješavina starih drvenih kuća i nekoliko novijih zgrada, sve podređeno ritmu prirode. Tu i tamo mogao se vidjeti po neki izloženi trofej od medvjeda ili jelena, podsjetnik na lokalnu lovačku kulturu. Sam se uputio u malu, prašnjavu knjižnicu, smještenu u srcu grada. Starija knjižničarka, gospođa Mildred, prepoznala ga je odmah. Bio je rijedak posjetitelj iz divljine, poznat po svojoj tišini i neobičnim zahtjevima. Tražite nešto neobično sam? Upitala je, gledajući ga preko ruba naočala. Možda, Mildred. Tražim stare zapise, lokalne legende, bilo što o neobičnim bićima u šumi. Mildred se nasmiješila. Ah, velika noga, pretpostavljam. Mnogi su je tražili, Samuele, još od vremena kad sam bila djevojčica. Dani su se pretvorili u tjedne. Sam je pretraživao stare novine, prašnjave knjige lokalnih povjesničara i arhive policijskih izvješća o nestalim osobama. Pronašao je bezbroj priča. Priče autohtonih naroda o dlakavim divovima koji lutaju planinama, priče ranih doseljenika o nevidljivim entitetima koji im kradu stoku, pa čak i nekoliko modernih izvješća o neobjašnjivim susretima i nestancima bez traga koje su vlasti pripisale divljim životinjama ili nesrećama. Ono što ga je najviše pogodilo bila je podudarnost. Opisi su se razlikovali u detaljima, ali jezgra je bila ista. Veliko, humanoidno biće, izuzetno oprezno, moćno i neuhvatljivo. Jedno izvješće posebno mu je zapelo za oko. Nestanak mladog studenta biologije prije 15 godina. Student je bio strastveni istraživač lokalne flore i faune, a nestao je u dijelu šume koji je bio blizu samove kolibe. Njegov ruksak pronađen je netaknut, ali od studenta nije bilo ni traga. Lokalna policija je zaključila da se student vjerojatno izgubio i stradao od gladi ili napada medvjeda, ali sam je osjetio težinu nečeg drugog u toj priči. Nije bilo dokaza o medvjedu, niti o bilo kojoj drugoj životinji. Nije bilo traga borbe. Nije bilo ničega. Samo čista praznina. Dok je listao te stare, požutjele stranice, sam se prisjetio nečega iz vlastite prošlosti, nečega što je potisnuo duboko u sebi. Prije mnogo godina, kad je tek započeo svoju karijeru rendžera, naišao je na nešto slično. Bio je to miris, ista ona mješavina vlage i mošusa, u kombinaciji s osjećajem da nije sam. Tada je to odbacio kao umor i prekomjerni boravak u divljini. Nije tome pridavao važnost. Odbacio je to kao proizvod preaktivne mašte. Ali sada, s novim saznanjima, shvatio je da to nije bila mašta. To je bio susret, rani susret s misterijom koju sada pokušava razotkriti. To ga je podsjetilo na njegovu prvu godinu kao rendžer,
kada je u gustoj šumi čuo neobične zvukove, duboko grleno režanje, koje nije odgovaralo nijednoj životinji koju je poznavao. Tada je to pripisao neidentificiranoj akustičnoj pojavi ili možda nekom dalekom stroju. Ali sada te uspomene su se rojile u njegovoj glavi, obasjavajući se novim, zloslutnim svjetlom. Osjetio je kako mu se jeza spušta niz kralježnicu. Ono što je tada ignorirao, sada ga je proganjalo. Nije bio nov u ovome. Ono što je vidio u šumi, taj kratki susret, nije bio izoliran incident, već dio veće, dublje, dugogodišnje misterije. Odlučnost u njemu je rasla. Ovo više nije bila samo znatiželja, niti potraga za nečim neobičnim. Ovo je bila osobna misija, vođena potrebom da razumije ono što ga je proganjalo godinama. Naoružan novim informacijama i s jasnijim ciljem, sam se opremio bolje nego ikad prije. Kupio je naprednije kamere s infracrvenim senzorima, termalni dalekozor, snažniju pušku i obilje zaliha. Odbacio je većinu svojih starih ideja i predrasuda. Sada je pristupao ovome ne kao lovac koji traži trofej, već kao istraživač koji traži istinu. Osjećao je da se granica između čovjeka i divljine, između poznatog i nepoznatog, iz dana u dan sve više briše. Sa svakom pričom, sa svakim tragom, sjećanjem, osjetio je kako postaje dijelom nečega većeg od njega samog. Vratio se u šumu, osjećajući težinu zadatka, ali i neku vrstu oslobođenja. Znao je da ga čekaju opasnosti, ali strah je zamijenila odlučnost. Nije se bojao onoga što bi mogao pronaći, već onoga što bi mogao propustiti. Njegova koliba ga je čekala, tiha i netaknuta, a šuma je disala oko nje, puna tajni koje čekaju da budu otkrivene. S novom opremom i obnovljenom snagom duha, sam je bio spreman suočiti se s nepoznatim. Ovaj put neće odustati dok ne razotkrije misterij, bez obzira na cijenu. Svaki korak dublje u divljinu bio je korak prema njemu samome, prema razumijevanju vlastite uloge u ovoj drevnoj, neizrečenoj priči. Ovdje, između drevnih stabala i tišine, ležala je istina. I sam je bio spreman da je pronađe. Spreman za sve što ga čeka. Sam je danima lutao šumom nakon tog susreta, progonjen slikom stvorenja koje te bi ugledao. Svaki šum, svaki pokret u periferiji njegova vida budio je nadu ili strah da će ponovno ugledati veliku nogu. Njegova potraga sada nije bila samo potraga za dokazom, već i potraga za razumijevanjem, za odgovorima koji su se skrivali duboko u srcu divljine. Odlučio je promijeniti taktiku. Umjesto da slijedi tragove stvorenja, odlučio je pokušati pronaći njegovo stanište, mjesto gdje bi se moglo povući i osjećati sigurno. Vjerovao je da inteligentno biće mora imati neki oblik skloništa, nešto više od puke jazbine. Prošlo je tjedan dana, možda i više, ispunjeno mukotrpnim pretraživanjem, kilometrima pješačenja kroz guste šikare i preko strmih obronaka. Noći su bile hladne, a sam je spavao nemirnim snom, budan na svaku granu koja je pukla ili šušanje lišća. Jednog poslije podneva, dok je prolazio kroz drevni deo šume, gdje su stabla bila toliko stara i visoka da su tvorila prirodnu katedralu, primijetio je nešto neobično. Nije to bio uobičajen nered mrtvog drveća i palih grana. Bio je to red, iako primitivan i grub. Na rubu male, skrovite udoline, stabla su bila neobično isprepletena. Ne nasilno, kao da ih je srušila oluja, već namjerno, kao da su ih složile gigantske ruke. Sam se polako približio, držeći pušku spremnu, ali s povećanom znatiželjom. Kada je došao bliže, primijetio je da su grane i manja debla formirala neku vrstu zaklona, djelomično natkrivenog velikim listovima i mahovinom. To nije bila jazbina životinje, nije bila ni ruševina lovačke kolibe. Bilo je to primitivno sklonište, sagrađeno s očitim ciljem zaštite od elemenata. Zidovi su bili previsoki za čovjeka, a ulaz uzak i mračan, ali dovoljno velik da propusti stvorenje poput onoga koje te je vidio. Njegovo srce je lupalo. To je bilo to. Pronašao je ono što je tražio. Oprezno je provirio unutra. Zrak je bio zagušljiv, ispunjen istim onim mošusnim mirisom
koji je osjetio na čistini, ali ovdje znatno intenzivnijim. Unutrašnjost je bila jednostavna. Tlo je bilo prekriveno slojem suhog lišća i granja, što je vjerojatno služilo kao ležaj. Nije bilo nikakvih predmeta, nikakvih tragova vatre, ničega što bi ukazivalo na dugotrajnu prisutnost ljudskog tipa. Ipak, na nekoliko mjesta, na vlažnoj zemlji blizu ulaza, sam je primijetio otiske. Nisu bili otisci stopala, već otisci velikih, širokih ruku, s jasno definiranim prstima. Prsti su bili dugi i snažni, a dlan širok, ostavljajući duboke udubine u tlu. To su bili otisci bića s kojim se suočio. Sam je osjetio jezu niz kralježnicu. Ovi otisci nisu bili otisci životinje koja puzi ili gmiže. Bili su otisci bića koje koristi ruke, možda čak i bića koje se penje. To je potvrdilo njegovu pretpostavku. Lovio je inteligentno biće, a ne samo neku nepoznatu vrstu medvjeda ili majmuna. Ovo stvorenje je razmišljalo, planiralo, gradilo. Sada kada je pronašao stanište, sam je znao da mora postaviti zasjedu. Želio je jasan, neporeciv dokaz. Vratio se u svoj kamp, uzeo svu potrebnu opremu, kamere s noćnim vidom, senzore pokreta, pa čak i nekoliko improviziranih zamki koje bi mogle usporiti ili uhvatiti stvorenje bez ozljeđivanja. Nije želio nikome nauditi, samo je želio dokaz. Vratio se do skloništa, pažljivo obišao područje i postavio senzore i kamere tako da pokrivaju sve moguće prilaze. Znao je da je stvorenje pametno, pa je sve kamuflirao što je bolje mogao, stapajući opremu s okolnim raslinjem. Cijeli sljedeći dan i noć proveo je u zasjedi, skriven u gustom grmu na uzvišenju s kojeg je imao jasan pogled na ulaz skloništa. Bilo je hladno, vjetar je zavijao, a kiša je povremeno rominjala. Sam je bio strpljiv. Sat za satom je prolazio, a jedino što se čulo bila je simfonija šume. Počeo se pitati je li stvorenje napustilo ovo područje ili je nekako osjetilo njegovu prisutnost. Tada, pred zoru, neposredno prije nego što su se prve zrake sunca probile kroz krošnje, senzori su se oglasili, tihi, ali jasni zvučni signali u njegovom uhu. Nešto se kretalo, nešto veliko. Sam je zgrabio dalekozor i usmjerio ga prema ulazu u sklonište. Iz tame, iz dubine šume, pojavila se figura. Bila je to velika noga. Bila je veća nego što ju je se sjećao, ili ju je možda strah učinio većom. Kretala se polako, s evidentnim naporom, kao da je ozlijeđena. Bila je visoka, prekrivena tamnosmeđom dlakom, koja je na nekim mjestima bila matirana i zapetljana. Oči su joj bile duboko usađene, tamne, i sam je osjećao da ga gledaju iz daleka, čak i prije nego što su se susrele. Bilo je to biće neopisive snage, njegovim koracima nije bila potrebna podloga, kretalo se s težinom i gracioznošću u isto vrijeme. Kada se približilo ulazu u sklonište, zastalo je, njušilo je zrak. Njegova velika, široka ramena padala su, a cijelo tijelo odisalo je nekom vrstom umora ili tuge. Sam je osjetio blagi miris, sada još jači i gorči, mješavina znoja, zemlje i nečega gorkog, gotovo kemijskog. Velika noga je podigla glavu i pogledala ravno prema Samu, iako je on bio skriven. U tim tamnim očima Sam nije vidio divlju agresiju koju je očekivao, niti prazninu životinje. Vidio je nešto drugo. Vidio je inteligenciju, ali i tugu. Tugu koja je bila gotovo opipljiva, bol koja je prodirala kroz njegovu divlju pojavu. U tom trenutku Sam je shvatio da ovo nije samo trofej, nije samo nepoznata vrsta. Ovo je bilo biće s osjećajima, s vlastitim svijetom, s vlastitim patnjama. I bilo je očito da pati. Dok je velika noga ulazila u sklonište, jedva se vukući za sobom, Sam je osjetio težinu u srcu. Znao je da nešto nije u redu. Nešto se duboko promijenilo u njegovoj misiji. Njegov lov prestao je biti lov, a postao nešto mnogo složenije. Nakon tog uznemirujućeg, gotovo svetog susreta, Sam nije mogao spavati. Adrenalin mu je još uvijek kolao venama, a slika goleme figure u sjeni borova neprestano mu je titrala pred očima. Nije to bio san,
nije bila fatamorgana. Bilo je stvarno. Previše stvarno. Sutradan, osjećajući se iscrpljeno, ali i nekako pročišćeno, sam je krenuo nazad u divljinu s novom odlučnošću. Sada je znao što traži, a taj je cilj preoblikovao njegovu potragu iz znatiželje u bezobzirnu obsesiju. Dani su se pretvorili u tjedne. Sam je pratio svaki trag, svaku sumnjivu granu savijenu na prevelikoj visini, svaki miris koji nije pripadao tamošnjoj fauni. Postavljao je kamere na strateškim mjestima, ali one bi svaki put zabilježile samo praznu šumu ili divlje životinje. Velika noga, kao da je znala svaki njegov potez, svaki put mu izmičući. Frustracija je rasla, ali i poštovanje prema stvorenju, njegovoj inteligenciji i sposobnosti prilagodbe. Jednog poslije podneva, dok je pratio seriju neobičnih otisaka stopala koji su vodili dublje u nepristupačni dio šume, sam je osjetio promjenu u zraku. Nije to bio miris ili zvuk, već nešto mnogo suptilnije. Osjećaj težine, gotovo tuge, koja se nadvila nad krajolikom. Činilo se da su ptice utihnule, a vjetar je šuštao kroz grane s nekom vrstom žalosti. Sam je usporio korak, oprezno se krećući kroz gusto raslinje. Što je dublje ulazio, to je osjećaj postajao jači, preuzimajući ga u potpunosti. Tada ju je ugledao. Nije se kretala, nije se skrivala. Ležala je na rubu male, kamenite udoline, djelomično skrivena srušenim stablom. Na prvi pogled sam je pomislio da spava, ali nije bilo pokreta, nikakvog dizanja ili spuštanja prsa. Njezina ogromna figura, tamna i dlakava, izdužila se na zemlji, stvarajući tamnu mrlju na svjetlom lišću. Polako se približio, srce mu je udaralo poput bubnja. Svaki korak bio je ispunjen nelagodom, strahom i nevjericom. Prilazeći bliže, primijetio je nešto što ga je zaledilo do kosti. Bilo je krvi. Tamne, zgrušane mrlje na krznu oko njezina boka i trbušnog dijela. Sam je stao nekoliko metara od nje, puška spuštena. Oči su joj bile otvorene, ali staklene, zureći u nebo bez života. Njezin ogroman prsni koš bio je nepomičan. Nije bilo sumnje. Velika noga je bila mrtva. Scena je bila tragična. Stvorenje kojima je proganjao mjesecima, simbol neukrotive divljine, sada je ležalo beživotno pred njim. Nije bilo lovačkog ponosa, samo duboka, neočekivana tuga. Osjećao se kao da je svjedočio kraju nečeg svetog, nečega što je trebalo ostati skriveno. Nakon prvotnog šoka, samov počeo je raditi. Ranger u njemu, znanstvenik, istraživač. Ovo je bila prilika kakva se pruža jednom u životu. Mrtva velika noga. Nepobitni dokaz. Mogao bi svijetu pokazati da mitovi nisu samo priče, ali u isto vrijeme osjećao je neizmjerno poštovanje prema ovom biću. Nije ga ubio, ali je bio prisutan njegovoj smrti. Što bi trebao učiniti? Prijaviti? Donijeti tim znanstvenika? Pomislio je na senzacionalizam, na medijski cirkus, na brutalnu invaziju na posljednje utočište ovog stvorenja. Želio je zaštititi njegov dignitet, čak i u smrti. Podsvjesno, sam se prisjetio priča starih indijanaca koje su govorile o duhu šume, o bićima koja su bila čuvari tajni. Možda je ovo biće umrlo s razlogom, s porukom. Njegova etička dilema bila je opipljiva. S jedne strane, znanstvena znatiželja ga je vukla da istraži, da dokaže, da razumije. S druge strane, duboki osjećaj poštovanja prema divljini i tom samom stvorenju govorio mu je da ostavi sve nedirnuto, da pusti da priroda uzme svoj danak. Ali krv na njezinu boku, natečenost trbuha, ukazivala je da smrt nije bila prirodna. Nešto se dogodilo. Nešto je izazvalo ovu tragediju. Ta misao je prelomila njegovu unutarnju borbu. Ako je uzrok smrti bio nešto izvan prirodnog ciklusa, onda je imao obvezu istražiti. Ne radi senzacije, ne radi slave, već radi razumijevanja. Radi istine. Zbog sjećanja na to stvorenje. Odlučio je. Pažljivo, s najvećim mogućim poštovanjem, sam je prišao ogromnom tijelu. Izvadio je svoj terenski nož, oštar i pouzdan. Duboko je udahnuo, osjećajući hladan zrak u plućima.
Njegove ruke su se lagano tresle. Ovo nije bio lov. Ovo nije bila disekcija životinje. Ovo je bio ritual, čin razotkrivanja tajne, čina koji je obavljao s teškim srcem i nevjerojatnom dozom pijeteta. Počeo je s pregledom vanjskih ozljeda. Vidljiva je bila velika modrica i ogrebotina na boku, ali nije izgledalo kao nešto što bi uzrokovalo smrt tako golemog bića. Ozljede su bile unutarnje, što je objasnilo njezinu agoniju. Prsti su mu prešli preko grube, guste dlake koja je prekrivala njezino tijelo. Osjećaj je bio neobičan, grub, ali nekako ljudski. Kao da dodiruje nešto što je, iako strano, dijelilo neke temeljne karakteristike s njim samim. Sam je nježno položio dlan na njezin prsni koš. Osjećao je hladnoću smrti. Zatim je, s drhtavim rukama, počeo povlačiti kožu, pripremajući se za ono što je slijedilo. Svaki rez bio je precizan, izveden s koncentracijom kirurga. Slušao je samo zvuk vjetra i vlastito kucanje srca. Osjećaj je bio nadrealan. Stajao je u divljini, sam, suočen s mrtvim mitom. Pripremao se za ono što bi mogao pronaći unutra, za znanstveni dokaz, za biološke karakteristike koje će redefinirati ono što smatramo mogućim, ali ono što je doista pronašao, kad je konačno probio unutarnje slojeve i zavirio u utrobu stvorenja, šokirat će ga na načine koje nikada nije mogao ni zamisliti. Duboko u unutrašnjosti, unutar trbušne šupljine, između organa, nešto je svjetlucalo. Nešto što nije pripadalo divljini. Nešto što nije pripadalo nikakvoj životinji. Njegova ruka se tresla dok je posezao unutra, pažljivo opipavajući. Samova ruka, isprva oklijevajuća, sada je bila vođena čudnom mješavinom straha i znatiželje. Hladni znoj izbio mu je na čelo dok je prstima opipavao neobičan predmet. Bio je tvrd, gladak, ali s jasno definiranim rubovima. Lagano ga je povukao. Prvo što je ugledao, kad ga je izvukao na svjetlo dana, bio je stari, zahrđali, ali prepoznatljivi američki novčić. Nije bio srebrn niti zlatan, već bakreni, izblijedio od vremena i sokova unutrašnjosti bića. Godina je bila gotovo nečitljiva, ali prepoznavao je obris indijanske glave. Šok ga je prožeo. Kako je do ovraga novčić dospio unutar velike noge? Nije to bila životinja koja bi mogla krasti novčiće iz nečijeg džepa. Puls mu se ubrzao. To je mijenjalo sve. Nije to bio samo znanstveni dokaz nepoznate vrste. Ovo je bio dokaz nečega mnogo, mnogo dubljeg i uznemirujućeg. Nastavio je pretraživati još pažljivije. Ruka mu je zaronila dublje, zanemarujući nelagodu i miris. Naišao je na nešto mekše, ali opet neobično. Izvukao je drugi predmet. Bila je to malena, ručno izrađena figurica. Isklesana od drva. Neuredna, ali prepoznatljivo ljudska ruka. Predstavljala je stiliziranu ljudsku glavu, s dubokim očima i izduženim licem, podsjećajući na drevne plemenske umjetnine koje je vidio u muzejima. Nije to bilo nešto što bi se moglo naći u šumi, a kamoli u trbuhu divovskog bića. Sam je osjetio kako mu se tlo izmiče pod nogama. Novčić bi mogao biti slučajnost. Možda je biće slučajno progutalo nešto što je netko ispustio. Ali figurica? To je zahtijevalo namjerni čin izrade i prenošenja. Je li moguće da je ovo biće nekada imalo kontakt s ljudima? Ili još gore, da je ono samo bilo dio ljudskog svijeta? Treća stvar koju je pronašao bila je najšokantnija. Duboko u utrobi, gotovo zaboravljeno, bile su je poderane, ali prepoznatljive krpice tkanine. Nije bilo to krzno, niti prirodna vlakna. Bila je to izlizana, siva vuna, ostaci ljudske odjeće. I nevjerojatno, komadić kotakobe kožne narukvice. S izrezbarenim inicijalima koji su bili gotovo izbrisani, ali je samo izgledalo kao JK. Sam se povukao unatrag, sjeo na snijeg, potpuno izvan sebe. Ruke su mu se tresle dok je držao te čudne artefakte. Velika noga nije bila samo životinja. Nije bila ni samo mitološko biće. Bila je enigma, nositelj tajni, možda čak i tragična figura.
Otkriće ovih predmeta u njenoj utrobi preokrenulo je svaku njegovu pretpostavku. Nije mogla biti obična životinja koja bi se slučajno srela s ljudskim smećem. Novčić, figurica, odjeća, sve to je ukazivalo na dublju, osobniju vezu. Njegov je jurio. Je li velika noga jela ljude? To je bila prva, jeziva misao. Ali onda, zašto bi čuvala novčić i figuricu? Nisu to bili predmeti s prehrambenom vrijednošću. Bili su osobni. Kao da je biće ili ono što je nosilo te predmete bilo dio neke priče, nekog života. Je li moguće da je velika noga nekada bila čovjek? Ta misao, apsurdna na prvi pogled, počela je dobivati zastrašujuću logiku. Postoje li legende o ljudima koji su se preobrazili u ovakva stvorenja? O izgubljenim dušama koje su postale jedno s divljinom, ali su zadržale dijeliće svoje prošlosti? U tom trenutku, samova vlastita prošlost, koju je godinama potiskivao, izbila je na površinu. Sjećanje na njegovu sestru, Lili, koja je nestala u divljini godinama ranije, prije nego što se povukao iz rendžerske službe. Nikada nisu pronašli njezino tijelo, samo neki razbacani predmeti, bez ikakvog traga o tome što se dogodilo. Je li moguće da je i ona, na neki način, bila povezana s ovakvim misterijima? Sjećao se njezinog neobičnog interesa za lokalne legende, za priče o narodu šume. Uvijek je govorila da u šumi postoji nešto više od onoga što vidimo. Je li moguće da je Lili naletjela na nešto ili nekoga tko je prešao granicu između poznatog i nepoznatog? Osjećaj je bio kao da su svi dijelovi slagalice, godinama razbacani u njegovom umu, odjednom počeli sjedati na svoje mjesto, stvarajući sliku koja je bila previše zastrašujuća da bi se mogla prihvatiti. Možda velika noga nije bila predator ili samo divlje stvorenje. Možda je bila žrtva. Žrtva okolnosti, žrtva promjene, žrtva neke sile koja je daleko izvan ljudskog razumijevanja. I ti artefakti su bili njezin posljednji jecaj, tihi podsjetnik na izgubljeni identitet. Sam je osjećao težinu odgovornosti koju nikada prije nije doživio. Nije se radilo samo o dokazivanju postojanja nečega. Radilo se o razotkrivanju tragične priče, o davanju glasa nekome tko ga više nije imao. Bilo je to kao da je velika noga, čak i u smrti, komunicirala s njim, prenoseći mu teret svoje tajne, a inicijali na narukvici JK. Jesu li oni pripadali velikoj nogi ili nekome koga je ona progutala? Ili, još strašnije, nekome tko je i sam bio transformiran? Hoće li te krhotine prošlosti ikada moći ispričati cijelu priču? Što je Sam trebao učiniti s tim saznanjem? Njegov svijet se okrenuo na glavačke, a odgovor na pitanje tko je ili što je bila velika noga postao je mnogo složeniji i bolniji nego što je ikada mogao zamisliti. Teret istine bio je golem. Njegova je ruka unatoč umoru i emotivnom teretu posegnula dublje, prsti su mu se prilagodili na hladnoću i vlažnost unutrašnjosti, sve dok nije uhvatio predmet. Izvadio ga je nježno, pažljivo, kao da drži krhko blago. Ono što je izašlo na svjetlost bledog zimskog dana nije bila čudna kost ili neobičan organ. Bio je to stari, izlizan novčić, tamni s patinom, ali prepoznatljivo ljudski. Rubovi su mu bili glatki od dugotrajne upotrebe, a na jednoj strani jedva se nazirao lik nekog imperatora ili heroja. Sam ga je okrenuo u dlanu, osjećajući njegovu težinu. Zapanjenost mu se proširila cijelim bićem, blokirajući svaku drugu emociju. Kako je ovo dospjelo ovamo? Nastavio je pretraživati, još uvijek u nevjerici. I kako se ispostavilo, novčić nije bio jedina anomalija. Malo dalje, skrivena među tkivima, pronašao je malu, ručno izrađenu figuricu. Bila je izrezbarena iz nekog tamnog drveta, uglačana od dodira. Predstavljala je stiliziranu žensku figuru, s izduženim udovima i mirnim, ali enigmatičnim licem. Nije bila umjetnost plemena s područja Pacifika. Više je podsjećala na nešto iz drevnih kultura starog svijeta, ili možda čak neku drevnu indijansku umjetnost iz davno zaboravljenih vremena. Miris drveta, iako prigušen, još se osjećao.
Samovo srce je lupalo jače. Ovo nije mogla biti slučajnost. Ovo nije bila zvijer koja je slučajno progutala nešto ljudsko. Ovo je bilo previše namjerno, previše osobno. Treći predmet, koji je izvukao s grčem u želucu, bio je komadić tkanine. Izgledao je kao dio starog platna, možda komadić nekakve haljine ili košulje, gusto istkan i obojen prirodnim bojama. Nije bio moderan materijal. Bio je to dokaz povezanosti s ljudskom prisutnošću, ali ne prisutnošću kakvu bi očekivao. Nije to bio otpadak. Bila je to relikvija. Prošla su mu kroz glavu sva pitanja. Je li velika noga ubila nekoga tko je nosio ove stvari? Je li ih pronašla? Ili, još šokantnije, je li ih nosila? Je li ovo biće bilo na neki način ljudsko ili je nekada bilo ljudsko? Ta je pomisao bila previše užasna, previše nevjerojatna. No, tragovi na figurici, način na koji je novčić izgledao kao da je bio pažljivo čuvan, a ne slučajno progutan, sve je ukazivalo na dublju, mnogo složeniju priču. Što ako je u pitanju bila neka vrsta transformacije? Ili je velika noga bila čuvar ovih predmeta, neka vrsta drevnog skladišta ljudskog sjećanja? Samovo razumijevanje svijeta se raspadalo pred njegovim očima. Nije samo pronašao dokaz postojanja velike noge, već je pronašao dokaz o njezinoj ulozi u ljudskoj povijesti, ili možda o ljudskoj prisutnosti unutar nje. Velika noga nije bila samo nepoznata životinja. Bila je čvorište misterija kojim je spajao mit i stvarnost na način koji nije mogao obraditi. Sjećanja na njegovu vlastitu tragediju, na gubitak njegove obitelji u divljini, na njegovu neprestanu potragu za smislom i iskupljenjem. Sve se to nekako spojilo s ovim otkrićem. Njegova supruga, njegova kćer, je li i njihova priča bila dio nečega većeg, nečega skrivenog unutar same tkanine prirode? Je li velika noga bila žrtva okrutne sudbine ili je bila posljednji trag davno zaboravljene civilizacije ili možda čak i veće tajne, one koja se proteže kroz vrijeme? Pogledao je niz golemu, beživotnu formu pred sobom. Više nije vidio samo mitsko stvorenje, već testament nečemu drevnom i neshvatljivom, nečemu što je nosilo teret ljudske priče unutar sebe, doslovno. Ti predmeti, pronađeni duboko unutra, bili su njezina tajna, njezina veza s nečim što je nadilazilo puku zoologiju. Sam je znao da ovaj pronalazak ne smije izaći u javnost na uobičajen način. Svijet nije bio spreman. Mediji bi ga raskomadali, znanstvenici bi se borili za dijelove, a svetinja ovog otkrića bi bila uništena. Što bi se dogodilo s uspomenom na ovo biće? Bi li završilo u nekom muzeju, secirano i izloženo, lišeno svakog dostojanstva? Ili bi postalo predmet senzacionalnih dokumentaraca i ruganja? Njegova je odluka bila čvrsta. Neće to dozvoliti. S najvećom pažnjom sam je prikupio sve predmete, zamotao ih u komad cerade i osigurao u svom ruksaku. Zatim je, s teškim srcem, počeo prekrivati tijelo velike noge zemljom i lišćem, osiguravajući joj dostojan pokop. Radio je satima, neumorno, dok se sumrak nije spustio na šumu. Kad je završio, nad grobnim mjestom je stajala mala humka, gotovo neprimjetna, prekrivena svježe napadanim snijegom, kao da nikada ništa nije ni bilo. Vraćajući se u svoju kolibu, sam je bio drugačiji čovjek. Nije nosio samo teret težine ruksaka, već i teret cijelog jednog svijeta koji mu se otvorio. Njegova usamljenost u divljini dobila je novu dimenziju. Sada je bio čuvar tajne, posvećen očuvanju istine na način koji bi poštivao i veliku nogu i ljudsku povijest koju je nosila. Pronašao je ono što je tražio. Smisao, iskupljenje, ali ne na način na koji je očekivao. Nije se radilo o pronalasku, već o zaštiti. Stigavši u kolibu, sam je sjeo kraj vatre, držeći novčić i figuricu u rukama. Njihova hladnoća i težina bile su mu utješne. Shvatio je da je svijet mnogo veći i tajanstveniji nego što je ikada ikome palo na pamet. I da su neki mitovi tu da nas podsjete na to, a ne da budu razotkriveni. Njegova je svrha sada bila jasna. Zaštititi tu tajnu.
Ono što je bilo unutar velike noge, bila je priča o svima nama, o povezanosti svjetova koje smo smatrali odvojenima. To je bila njegova baština, njegovo obećanje beživotnom biću u šumi. Što mislite? Što je sam trebao učiniti? Je li ispravno postupio čuvajući tajnu? Ili je trebao podijeliti svoje otkriće sa svijetom? Podijelite svoja razmišljanja u komentarima i ne zaboravite se pretplatiti za još nevjerojatnih priča. Svijet je pun neobjašnjivog, a Sam Turner je upravo postao svjedokom onoga što nadilazi naše razumijevanje. Njegova priča je završila, ali misterije šume su tek počele.